Best for soil, organske tvari tla. Bok, ja se zovem Alfred Grant. Ovaj Best for Soil video zapis daje uvod u temu organske tvari u tlu, njenih prednosti, te kako zaštititi i povećati organsku tvar u tlu na svom polju. Na kraju videa pronaći ćete dodatne informacije o tim temama. Uzmite u obzir i druge video zapise Best for Soil o kompostu, ali i o drugim temama vezanim za zdravlje tla. Organska tvar tla sastoji se sa uglavnom od ugljika, te je definirana komponentom u tlu koja potječe od biljnih i životinskih ostataka u različitim fazama raspadanja. Na većini obradevih polja u Europi sadržaj organske tvari u tlu doseđe od 1 do 6%. Što je hladnija klima i tlo, to je više organske tvari u njemu. Zbog toga je u sjevernoj Europi pohranjeno više količina organske tvari u tlu nego u južnoj Europi. Organska tvar tla ima ogroman utjecaj na fizičke, kemijske i biološke karakteristike tla, a samim tim i na njegove različite funkcije. Uzimajući u obzir ove činjenice, organska tvar tla igra važnu ulogu za tlo, poljoprivrednike, društvo, okoliš i klimu. Jedna od fizičkih prednosti organske tvari u tlu je stabilnost agregata, što rezultira smanjenjem okoravanja površine, poboljšanjem infiltracije vode, površine pora i raspodjele zraka. Također je kapacitet zadržavanja vode poboljšan povećanjem sadržaja organske tvari u tlu. Ove su karakteristike izuzetno važne ako uzmemo u obzir sve učestali u pojavu teških vremenskih nepogoda koje dolaze s klimatskim promjenama koristi od povećanja organske tvari tla za kemijske karakteristike, uključuju veći kapacitet zamjene kationa, što je sposobnost tla da privuče i pohrani važne hranjive tvari. Općenito to rezultira dinamičnijom dostupnošću hranjivih tvari za biljke. Jedna od najvažnijih karakteristika organske tvari tla je da podržava organizme koje u njemu žive, što u konačnici koristi poljoprivredniku. Organska tvar je hrana za mikrobe koja uzrokuje porast mikrobne aktivnosti, što je najrelevantnije kod suzbijanja bolesti koje su urođene tlu. No, organske tvari u tlu su također stanište što pomaže povećanju raznolikosti mikroba. Utjecaj organske tvari tla na njegove različite karakteristike rezultira smanjenjem razine stresa za biljke, povećanjem otpornosti tla i sposobnošću tla da izvršava različite funkcije čak i u teškim uvjetima kao što su suše, jake kišne oborine i tako dalje. Pored svih fizičkih, kemijskih i bioloških učinaka, povećanje organske tvari u tlu može pridonijeti ublažavanju klimatskih promjena što povećava sposobnost tla da odvaja ugljik. Dakle, koje se metode smatraju najučinkovitijim za izbjegavanje gubitaka organske tvari u tlu s jedne strane, te za održavanje ili čak povećanje organske tvari tla s druge strane? Kako ne samo da zaštitimo postojeću razinu organske tvari u tlu, već mu dodamo novu organsku tvar? Prije nego što nastavimo dalje, možemo konzultirati bilansu o stanju organskih tvari tla kako biste odabrali svoju strategiju. Također možete ju izračunati pomoću liste podataka Best for Soil. U osnovi postoje tri vrste organskih tvari u tlu. Lako topljiva, stabilna i umjereno stabilna organska tvar. Svaka vrsta ima svoje funkcije koje su sve jako važne. Ako se želimo pobrinuti za organske tvari tla, lakše je zaštititi već postojeću nego stvoriti novu organsku tvar u tlu. Kultivacijom se kisik uključuje u tlo i mikrobna aktivnost se ubrzava. Mikrobi se hrane organskom tvari i ispuštaju ugljični dioksid u zrak. Iako je ovo dio prirodnog ciklusa i važan resurs za biljke, pretjerano ponavljanje ovog postupka nije potrebno jer dovodi do smanjenja razine organske tvari u tlu. Još jedan način kojim se gube organske materije iz tla je kroz eroziju kada se vrhunsko tlo uklanja iz polja putem vjetra i vode, te samim tim se gube i značajne količine organske materije tla iz polja. Također uklanjanje svih biljnih ostataka s polja utječe na gubitak organske tvari u tlu jer oni štite tlo od erozije i pružaju svježu organsku tvar. Stoga je smanjenje obrade, smanjenje erozije tla i vraćanje biljnih ostataka u polje važno za održavanje glavnih organskih tvari u tlu kao i za zaustavljanje njenog gubitka. Nekoliko metoda može pomoći povećati količinu organske tvari u tlu na našim poljima. Jedna od najboljih metoda je prekrivanje površine tla živim biljkama. To se može postići raznim rotacijama i primjenom pokrovnih mješavina. Ako je moguće, višegodišnje mahunarke poput djeteline i lucerne ili mješavine trave i djeteline najbolje djeluju na povećanje ili održavanje organske tvari u tlu. Druga metoda je primjena organske tvari na polju. Tu se mogu primijeniti kompost, čvrsto stajsko gnojivo, organsko gnojivo i izmjene tla, ali i novi materijali kao što je biougljen koji mogu imati značajan i brz utjecaj na podizanje organske tvari tla u poljima. Biougljen je proizveden pirolizom organskih otpadaka. Bogat je ugljikom i stabilan u tlu gdje ostaje netaknut stoljećima. Zadržavanje stoke na polju za ispašu pokrovnih kultura ili višegodišnjih usjeva također pomaže povećanju razine organske tvari u tlu. Uzmite u obzir vrstu resursa koje odaberete. Različiti izvori, pa čak i biljne vrste različito utječu na sastav organske tvari. Na primjer, možete odabrati drvene ili nešumovite vrste kako biste povećali ili lako topljiv ili stabilan sadržaj organske tvari. Podizanje razine organske tvari u tlu na polju je dugoročan proces za koji je potrebno puno znanja i iskustva. Ako želite dobiti više informacija, slobodno provjerite web stranicu Best for Soil gdje u našim informativnim listovima možete pronaći dodatne izvore i detaljnije informacije.